Prosinac je upravo vrijeme kada zastanemo i sjetimo se šta to zapravo vrijedi u životu. A u našoj obitelji Trampuš to je uvijek ista stvar. Toplina, ljubav i mir. A to želimo i našim pacijentima. Možemo reći da su naša zajednička najljepša sjećanja oko božićnih i novogodišnjih blagdana ono ozračje kućnog ambijenta, kićenje bora, miris kolača, cimet u zraku. To su nekako sve ono što nas čini toplom obiteljskom cjelinom, to je ono što nas uvijek podsjeća i uvijek nam budi neke lijepe uspomene. Meni je glavna stvar uvijek bio taj topli dio doma, miris kolača definitivno i baka. Uvijek se sjetim bake. Znači baka i njezini kolačići, tata i ja u kombinaciji kako to radimo. Sa mamom sam znao često kolačiće raditi. Uvijek mi je hrana u glavi. Ja bih rekao da su i pacijenti to dobro prepoznali. Kao krojači kad kroje odijelo prema mjeri vašeg tijela, tako se i mi ponašamo prema našim pacijentima. Gledamo osobnost, gledamo funkcionalnost, gledamo kompletnost. Pa zato nas i prepoznaju kao nekakvu obiteljsku firmu, a oni se slobodno mogu osjećati kao prijatelji naše obitelji. Proširena obitelj. Dišemo svi skupa. Ja bih rekao da je ovo jedan organ, a ne firma, definitivno. Na taj način se ponašam, na taj način osjećam i na taj način vodim firmu prema uvijek nekakvim novim golovima koje svaki dan zabijamo, da li to u stručnom ili u nekom tehnološkom pogledu, ali svaki dan gledam da napredujemo i da jačamo i da dižemo kvalitetu. U 2025. godini bi definitivno opisao našu obiteljsku cijelu priču, kliniku kao jedan veliki tehnološki rast, jedan veliki razvoj i jedan veliki napredak, sve u svemu. Znači, samim time što sam se ja pridružio, tata je dobio i tu nekakvu svježinu i krenuo je dalje i sve se nekako ubrzalo, sve se unaprijedilo. Ne znam, ja bih samo opisao 2025. kao jako uspješno. Pa upravo mi je ukrao tu riječ i rečenicu iz usta. U 2025. ja sam dobio ono najvrijednije, mog sina kao suradnika u klinici, tako da ja mislim da je to esencijalno što smo mogli dobiti i najbolje od svega, od znanosti, tehnologije i ljubavi. U 2026. godini cijeloj družini ortoimplanta i svim pacijentima želimo obilje blagdanskog, prije svega druženja, blagdanskih dobrih stvari koje dobimo sa svim tim ozračjem, a u nastavku godine naravno puno uspjeha kako na poslovnom planu, tako i u obiteljskom planu. I puno kolača i keksa s novim zubima. Da, definitivno.